Htio bih reći da mi je vrlo drago da je jučer Europska komisija pozitivno ocijenila hrvatsko zadovoljavanje nominalnih kriterija konvergencije, što nas dovodi praktički na korak pred ulazak u euro područje, znači završetak puta na koji smo krenuli, kao što znate, 2017. godine i sada ga privodimo kraju. To će za Hrvatsku značiti puno, znači će puno više, kao što smo objašnjavali, koristi nego troškova. Biti će dobro kako za građane u Hrvatskoj, tako za poduzeća i za samu državu. Ulazak u euro područje Hrvatsku će učiniti i puno otpornijom na sve šokove i krize, kakvi, kao što ste vidjeli, zadnje vrijeme ima puno neočekivanih. Svakako je puno bolje biti u euro području u ovakvim trenucima nego biti izvan njega. Nakon ulaska Hrvatske u euro područje i Hrvatska narodna banka će se integrirati u potpunosti u euro sustav, postati puni dio euro sustava. Kao što znate, mi smo već u 10. mjesecu 2020. godine stupili u blisku suradnju sa Europskom središnjom bankom, što znači da smo de facto već ušli u bankovnu uniju i ovo je za nas završni korak integracije u zajedničko područje valute u Europi i naglašavam da je to područje druge najznačajnije valute na svijetu, kako god gledali, i za nas znači bitan napredak i sigurno će doprinijeti i u budućnosti razvoju Hrvatske.